Dobro večer. Neki dan pročitah na internetu o pojavi novog revolucionarnog raka, lijeka protiv raka. Perjeta se zove, švicarske farmaceutske tvrtke Roche ili Roche, koji pokazuje jako dobre rezultate i omogućuje približno 5 godina produljenje života u odnosu na vrijeme kad se nije tim sustavima liječio rak dojke, radi se o raku dojke. A onda još čitam i o nekim drugim alternativnim metodama liječenja. Uglavnom, u zadnje vrijeme se pojavljuju više različitih lijekova i metoda u borbi protiv raka. I evo, prošli tjedan čujem da naš poznati stručnjak, profesor doktor Damir Gugić, onkolog i specijalist radioterapije u Kliničkom bolničkom centru Osijek, redovito odlazi u SAD svake godine na otprilike 2 tjedna na nekakva savjetovanja, simpozije, upoznavanje s novim svjetskim dostignućima upravo u ovom sektoru. I rekoh, eto dobre prigode da popričamo i o ovoj jednoj stvari, o ovim hiperpolitiziranim vremenima, da napravimo jednu nepolitiziranu emisiju, bar dok se eto MOST ne dogovori, a onda ćemo nastaviti po starim navadama, lošijim, smatramo ovo boljom navadom, pričati o ovakvim stvarima. Doktore Gugiću, dobro večer. Dobro večer, hvala što ste me pozvali. Kada idete u SAD? Pa evo, za 7 dana. Inače, svake godine, barem u 2 navrata, Hrvatsko onkološko društvo, čiji sam ja član, omogućuje svojim članovima da odlaze na najznačajnije, najveće onkološke kongrese gdje onkolozi iz cijelog svijeta izlažu i prezentiraju svoje rezultate i donose nove smjernice ili algoritme liječenja malignih bolesti. To je perjanica onog što danas uopće svijet i medicina može dati u ovom području s kojim se ja bavim, a to je onkologija. To nisu mali troškovi? Pa troškovi nisu mali, nisu ni veliki. Sad ste spomenuli jedan lijek, zove se Perjeta, proizvodi ga firma... Perjeta se izgovara, a firma Hoffmann La Roche ga je prezentirala. Jednomjesečna doza ili cijena jedne doze mjesečne 25.000 kuna je otprilike više novaca nego što košta. 29.000, ne znam cijenu. 29.242 kune bez PDV-a. S PDV-om je to još. Znači, jedan odlazak je puno manje novaca ili toliko novaca koliko je jedna mjesečna doza jednog lijeka samo. Tako da možemo reći da je to puno ili malo, ali više od 5.000 eura mjesečno. Da, je konkretno. A kažem, ovi troškovi za odlazak tamo su otprilike u rangu jedne te bočice. Da. Možda tako da je to onda u tom slučaju zanemariva cijena našeg usavršavanja. Da, i onda kako? Tamo samo slušate ili ste uključeni u rasprave? Postoje određeni, to se zovu sateliti. Znači, određene usko specijalizirane teme gdje se prijavljujete i onda možete sudjelovati u raspravama sa ljudima koji prezentiraju svoje rezultate. Možete ih pitati što god želite i što vam nije jasno. Često puta i nama nije baš sve jasno zašto se nešto dešava takvim tijekom, ali onda imamo priliku pitati i pojasniti, da nam se pojasne rezultati i mehanizmi zapravo samog djelovanja. I što je vrlo važno, moguće nuspojave i kako ih spriječiti ili kako ih liječiti. Jer velika većina onkoloških lijekova i ranije i ovih sad modernijih ima svoje izražene nuspojave. I te nuspojave često puta iznenade ili pokolebaju pacijenta, a liječnika koji nije dovoljno vičan i vješt zapravo dovode u tešku situaciju da ne može onda vladati, da ne može objasniti pacijentu zašto se to upravo s njemu dešava. Koliko to traje? Različiti su vremenski periodi, ali nikad manje od 7 dana, otprilike. S tim da se može dogovarati, ja sam imao priliku i čast i sreću, što neki od hrvatskih znanstvenika su
radili. To je najveći bolnički kompleks na svijetu, zove se Texas Medical Center. On je po površini veći nego cijeli grad Osijek i unutar tog medicinskog kompleksa se nalazi onkološka institucija svijeta, zove se MD Anderson. To su ljudi koji, ili zaposlenici koji tamo rade, se bave isključivo onkologijom i u toj klinici koja je samo dio tog Texas Medical Centra bilo u vrijeme kad sam ja bio 17.200 ljudi zaposleno. Površina cijelog kompleksa je puno veća nego cijeli grad Osijek, da ne govorimo o uređenju ili o svim drugim. I to vam puno pomogne u poslu? Mi u Hrvatskoj nemamo veliki vremenski otklon iza najmodernijih, upravo zbog toga što ne idem samo ja, masa mojih kolega i odavdje iz bolnice, a iz Hrvatske imaju mogućnost, jer svi smo mi praktički članovi Hrvatskog onkološkog društva i možemo i omogućeno nam je da odlazimo ili na evropske kongrese ili na svjetske kongrese, a čak mi organiziramo u Opatiji Hrvatsko onkološko društvo na čijem čelu je profesor Eduard Vrdoljak. Organiziramo za zemlje, da tako kažemo, koje imaju nešto manje materijalne mogućnosti, čiji liječnici ne mogu otići u Ameriku. To je prije svega Bosna i Hercegovina, Mađarska, Srbija, pa čak i Rumunija, Slovačka. Tjedan dana iza ASCO, to je jedan najveći svjetski onkološki kongres, mi organiziramo tjedan dana iza njega, organiziramo The Best of ASCO, znači najbolje sa toga u Opatiji. Znači Hrvatsko onkološko društvo onda omogućava gdje mi predajemo ili još dođe neko od pozvanih što smo naučili, da prezentiramo svojim kolegama i ako uspijemo dovesti nekog od tih ljudi, jer smo s njima uspostavili dobre prijateljske odnose, jer mi materijalnih sredstava da bi njih platili da oni ovdje dolaze, to su astronomske sume, mi tih novaca nemamo, nego kroz neke više prijateljstvo, dobre odnose, suradnju na projektima, ja sam radio na puno projekata, pa se onda uspostavi bliži kontakt i onda ti ljudi nađu neko vrijeme da dođu i da predaju ovdje za sve ove druge. I to bude jako dobro posjećeno, tu bude preko 200, 300, 400 sudionika. Znači gdje se zapravo isto to samo onda prezentira, jer uvijek postoje neka pitanja, neke nedoumice, neke... Lijepo je čut od onog koje je nešto doprinjeo i donijeo da vam on to onda i dobro, je li ova Perđeta svojevrsna revolucija onda u liječenju raka dojke? Pa, ne bih htio govoriti samo o jednom lijeku. Ali evo, znači, kad se me sad klasična, pomenuo, pa klasična onkologija sa klasičnim citostaticima je završila negdje sa erom taksana. Lijepo mi je sad o ovom govoriti, vi niste znali, ali prije mjesec i pol dana sam držao u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti, bio sam pozvani predavač, 25 godina onkologije u Hrvatskoj i svijetu. I onda sam kroz tih 25 godina, što se zapravo sve dešavalo u Hrvatskoj i u svijetu, pisao sam jedan rad i prezentirao sam ga, gdje klasični citostatici, znači lijekovi koji ubijaju stanice, bez obzira da li su dobri ili loše, samo na osnovu toga da li se dijele ili ne dijele, njihova era je završila negdje oko 2000. godine. 2000. godine se počinju pojavljivati, mi smo ih nekad zvali, čak sam imao jedan predmet na fakultetu koji sam ja vodio, zvao se pametni antineoplastički lijekovi, a sada sam i sam prihvatio više jedan njemački odabir imena koja se zove precizna terapija. Znači, to krenula je era, jednostavno organizam se više nije mogao trovati. Znači, otrovi su bili toliko moćni, toliko jaki, da bi često došlo do smrti domaćina i polako se počela okretati era prema toj preciznoj terapiji koja točno pogađa određena mjesta u genomu ili u samom mehanizmu diobe stanice, birajući tu stanicu, a druge u većoj ili manjoj mjeri štedeći. Perđeta je samo jedan od tih lijekova. Prije
Perđete, isto ta kompanija je napravila jedan lijek Herceptin. Do ere Herceptina ja osobno sam inzistirao i uspio 2007. godine da se lijek počne standardno primjenjivati i kod nas. Je promijenio sudbinu, ne mogu reći stotina, mogu reći tisuća žena, jer je preko 300 i nešto svake godine novo oboljeli, a mi pokrivamo i veće područje. Znači, sve žene koje danas znamo da su Herceptin pozitivne, prije primjene tog lijeka su u 95% slučajeva, nažalost, 95% slučajeva, nažalost, završavale svoj život unutar 2 godine. Primjenom tog lijeka, koji je zapravo promijenio čud malignog tumora, u ovom slučaju karcinoma dojke, došlo je do toga da se enormno dugo produžuje život takvih bolesnica, upravo zahvaljujući tome lijeku. Ovaj lijek koji ste sad spomenuli, da uopće ga ne trebamo reklamirati, je zapravo samo nadogradnja tog lijeka, koji opet za te pacijentice koje su imale Herceptin pozitivne receptore, pa je prošlo vrijeme djelovanja sigurnosne zaštite Herceptina, je zapravo onda on daje, znači ako imamo metastatsku bolest, pa opet prolongira ili ekstendira životni vijek. Uz taj Herceptin i kemoterapiju živjeli su prosječno 40,8 mjeseci nakon dijagnoze bolesti, a nakon ovoga novog lijeka to sa 40,8 se povećalo na 56,5 mjeseci. Dakle, gotovo 5 godina još uspijeva živjeti. Ali to sve nisu lijekovi koji izliječe bolest, nego samo omogućuju nešto duži život. Vidite, kada se rade kliničke studije, ozbiljne kliničke studije, onda su to međunarodne multicentrične studije, ja sam takve i radio, gdje su uključene stotine ili tisuće žena. Rezultat koji klinička studija pokaže odnosi se znači na taj broj ispitanica koji, ili ispitanika koji su bili uključeni u studiju. Kada bi se to prevelo u stvarni život, ako ja kažem da će neki lijek djelovati 2% više nego onaj prijašnji, onda ako ste vi u tih 2%, onda je to za vas 100%. Vi ste dobili život. To je ogromna stvar. Znači, u tim skupinama, oni koji bi umrli, oni su umrli. Ali ovim kojim je pomoglo, njima se pomoglo. Onim koji nije pomoglo, ti su zapravo povukli statističke podatke prema dole. Ali onim kojim je pomoglo, njihov put... Znači, ovo je samo prosjek, jel? To je prosjek, da. To su statistike. Da. Nažalost, mi nemamo bolje metode. Ima i koji s tim lijekovima onda žive uobičajeni životni vijek. Da. Mi imamo pacijenata ili pacijentica ili onkoloških bolesnika koji na našu sreću, zahvaljujući i liječenju koje provodimo, zapravo često puta više nemaju priliku da umru od maligne bolesti, nego umiru od nekih, da tako kažemo, staračkih bolesti, od zatajenja srca, od moždanog udara, od tromboze ili od... To su precizni lijekovi. A i dalje se upotrebljava kemoterapija. Ona je otprilike bombardiranje cijelog organizma. Ona je neprecizna. Sami ste spomenuli kolika je cijena jednog preciznog lijeka. To je samo jedan. Postoje puno skuplji koji se primjenjuju kod nas. Takvi lijekovi se ne mogu davati preventivno. Često puta pacijenti ili još češće njihove obitelji zahtijevaju ili pitaju nas, liječnike, zašto mi to ne damo nekomu naprijed, pa onda se on neće razmišljajući. To nije vakcina. Znači, to nije nešto što se daje preventivno, pa onda nešto neće biti. S druge strane, ne postoji niti jedna zemlja na svijetu, pa tako onda ni Hrvatska, koja može prepoznati koje će to pacijentice progredirati nakon Herceptina u ovom slučaju. Niti je toliko dovoljno bogata da bi mogla takve lijekovi isfinancirati, što mi kažemo, u prvoj liniji liječenja. Jer i sama kemoterapija je učinkovita. Ona da nije učinkovita, mi je ne bi davali. Cijena osnovne kemoterapije desetine puta niža i ona pomogne u određenom postotku. 30, 35, 40, kako kome? 10, 5, nije bitno.
Takvim ljudima nije potrebno davati tako skupe lijekove, jer ako dajemo 100 ljudi da imaju istu dijagnozu ili približno isto, jer ne postoji ista dijagnoza, znači kad bi svima davali odmah jako puno novaca, uvijek postoji farmakoekonomika, bi potrošili. Nekom će pomoći ovo. Kom nije pomoglo to? Postoje naše bolnička povjerenstva u cijeloj Hrvatskoj, fondovi za skupe lijekove i postoje određeni kriterij. Da, dali smo to i to. Kod tog i tog pacijenta imenom i prezimenom, brojem, nije došlo do poboljšanja, da pače došlo je do progresije bolesti i u tom slučaju se onda kreće na drugu, treću ili ne znam nijakoju liniju. I onda vi predlažete propisivanje ovih skupljih preciznih lijekova. Prema određenim kriterijima koji su zadani u prilikom njihove registracije. HZZO je uvrstio. HZZO ih je uvrstio. Ove neke lijekove na osnovnu listu lijekova, posebno skupih, ali ipak ih uvrstio. Što znači posebno skup lijek? Sve to mi platimo. Samo je stvar u tome kako će se rasknjižavati ili fakturirati. Skupi lijekovi ne idu na trošak ustanove koja ih daje. Skupe lijekove svaka bolnica u Hrvatskoj ima svoje bolničko povjerenstvo za skupe lijekove. Vukovar, Vinkovci, Osijek, Požega, Brod. Koliko ljudi u tom povjerenstvu? Po najčešće 3-4. Uh-huh. Znači tu obično bude farmakolog, bolnički ili klinički farmakolog ili infektolog. I oni procjenjuju onda, jel? Tako je. I oni procjenjuju prema zadanim kriterijima da li je neko zadovoljava parametre da se takav lijek odobri. Jel životna dob jedan od parametara? Ne, u Hrvatskoj ne. U Americi smo imali jedno testiranje, prije par godina sam bio. I zanimljivo je, kažem, to je bogata zemlja i svašta ima, ali nema za sve. Znači, to za sve tamo nema. I postavili su nam pitanje ili zadatak kako bi liječili pacijenticu sa karcinomom dojke, takav odabir, stariju i mlađu. Mi imamo pojam starije osobe 70, 75 ili šta znam koliko godina i nastao je problem i pitali smo tog voditelja te sekcije i to što on podrazumijeva što je mlađa pacijentica, što je starija pacijentica. Pa kaže 50 godina. Znači, kod nas toga nema. Mi nemamo još uvijek tu dobnu... Znači, mi smo, nas dvojica smo za otpis skoro. U Americi. I dobijamo liječenje prema drugačijim parametrima. Dobijamo liječenje prema parametrima starije osobe. Jel, nije li Obama sad uveo nekakvu socijalizaciju zdravstva koje bi bilo podjednako dostupno? Obama, ako smijem, ja sam vrlo često kada sam u Americi, idem nekoliko puta godišnje, oni imaju masu tih programa, ali pošto i razgovaram tamo sa liječnicima ili ljudima bliskim medicini, da ne ogovaramo sad gospodina predsjednika Amerike, njegovu kampanju su pomogla osiguravajuća društva. A osiguravajuća društva su financirala ili sufinancirala njegovu kampanju da bi oni zapravo natjerali da se svi stanovnici Amerike moraju zdravstveno osigurati. Jer ta reforma još nije završena tamo. U Americi ste mogli birati, vi ste biznismen. I hoćete investirati sav svoj kapital u biznis, u neki obrt ili u tvornicu ili nešto i kažete ja riskiram. Mlad sam, potentan sam, želim raditi, želim stvarati, neću razmišljati o bolesti. Ako se budem razbolio, imat ću toliko novaca da to mogu platiti. Takvih je ljudi bilo puno. I osiguravajuća društva su zapravo izgubila jedan veliki broj ljudi kojim nisu htjeli plaćati zdravstveno osiguranje. Oni su onda uveli zakon da moraju. Ali i dalje ovisi onih 43 milijuna osiguranika, odnosno stanovnika, ilegalnih ili neilegalnih, svakakih. U Americi nema nikako zdravstveno osiguranje. Zdravstvena osiguranja zapravo ovise o fondu novaca koliko ste dali. Ali ako vi donesete zakon da se zdravstveno osiguranje obavezno, kao što je kod nas obavezno, svi mi to je rad. To je onda poanta. To je poanta bila zašto. Hillary Clinton, slušao sam je na jednom sveučilištu, je rekla da takav zdravstveni zakon, odnosno osiguranje, je zapravo prevara. I ona je to pojasnila, onda sam ja to shvatio. I spomenula je neke stvari gdje zapravo je
spomenula i našu zemlju i Kubu i tako, kao zemlje koje nemaju baš dobro razvijen zdravstveni sistem. To je po američkim kriterijima. Da, ali Kuba ima jako dobro razvijen zdravstveni sistem. Ona je to spomenula iz svog interesa. Da, ja ne bih komentirao njen interes. Da. I to puno jeftinije nego u SAD-u, a ima jako kvalitetnu zaštitu. Točno, ali ako je onda jeftin, onda nema ni profita. Ja to govorim da je to iz njenog kriterija. Dakle, ne treba to idealistički promatrati, ima to i tekako svoju ekonomsku iza svega uvijek nešto stoji. Da. No dobro, vratimo se mi ovim karcinomima i borbi protiv karcinoma. Je li uistinu u zadnje vrijeme ovako raste primjena tih pametnih ili preciznih lijekova koji ne bombardiraju cijeli organizam, nego se strogo usmjeravaju na one maligne stanice i ne oštećuju zdrave stanice, nego upravo djeluju samo na one bolesne i na neki način suzbijaju ili zaustavljaju bolest. Svaki dan je takvih lijekova sve više i više. Njihova era je počela negdje od 2000. godine razvoj i prezentacija. Mi danas znamo da 76% svih tumora, znači kod svih sisavaca, tu ne uračunamo samo čovjeka, znači kod svih sisavaca su uvjetovani genetskom mutacijom. Za 24% tumora, zloćudnih tumora nismo dokazali, ali ne znači da nisu, ali nismo dokazali da su uvjet mutacije. A što prouzrokuje? Od ovih 76% gdje znamo da imamo genetsku mutaciju, negdje između 7% i 8% imamo lijek. I to je upravo ovo o čemu vam govorim kad smo krenuli sa pričom. Samo znači, 7-8%. Ali taj broj, taj postotak se širi. To je tek početak jednog vala. Mi imamo najave od raznih farmaceutskih industrija. Razvoj lijeka vam treba otprilike 10 godina. Možda sada, vi se sjećate da je naš profesor Đikić radio na nekim lijekovima, da bi jedan lijek došao do kliničke primjene treba i 10 godina. Znači ono što je možda prije 5 godina se pokazalo kao dobro, moramo čekati još 5 godina da bi tek bilo dostupno na tržištu. I taj broj je enormno sretan i veliki, što mi za 6-7-8% ljudi za koje dokažemo genetske mutacije možemo primijeniti lijek. Mi imamo, i u Osijeku imamo, evo sad ovo će krenuti u rad, imamo mogućnost da određujemo određene genetske mutacije. Znači imamo uređaje, imamo mogućnost, da ne kažem i drugi neki centri, vani isto tako. I ukoliko se dokaže takva mutacija, odnosno genetska malformacija za koju mi imamo lijek, prema našem zakonu, ako je taj lijek, a velika većina ih ili gotovo svi, neću reći svi, ali gotovo svi su registrirani, mi možemo taj lijek primijeniti. Da, dobro, imate li vi kao liječnici ili možda to liječničko povjerenstvo nekakav neko im je došapno nekakav naputak da s tim dopuštenjima liječenja ipak budete restriktivni. Niko nema milijune ili milijarde. Vidite, mi smo znači svaka bolnica, neću spominjati, ja radim i na medicinskom fakultetu Osijek i ovdje prije svega, ali spomenut ćemo neku bolnicu, bilo koju. Svaka bolnica ima svoje bolničko povjerenstvo koje određuje. Kada sam rekao da je to iz fonda posebno skupih lijekova, bolnicu to ni ne interesira. U konačnici ne ide na njen račun. To je isto kao da ja kažem da tramvaj košta 42 miliona nečega. Vi kažete, pa dobro, tramvaj košta, mislim, ne kupujem ga ja, pa onaj koga... Znači, mi nemamo tu restrikcije, ja nisam nikad čuo da postoji u Hrvatskoj za to. Znači, to je poseban fond koji je oformljen da se takvi lijekovi kupuju pacijentima. U tom fondu ima ograničen iznos sredstava. Ja nisam čuo da je ograničen. Pa ne, pa svaki fond ima ograničen iznos. Mislim da taj nema. Ja nisam nikad čuo da je ograničen. Nismo znači, nikad možete dobili... kad god smatrate da je potrebno, kad vi tražite. Kad god smatramo mi, ali postoje određeni parametri koje takav pacijent... A što, koji su to parametri? Pa recimo od klirensa, kreatinina, ekog faktora... Šta znači sa to? Pa, recimo, klirens kreatinina znači da ako vam bubrezi ne rade dobro, vi ne smijete dati neki lijek, jer velika količina ili veliki broj lijekova se izlučuje iz organizma
putem bubrega. Ali ako vam ne radi jetra, dobro, ako imate cirozu jetre ili ako imate neko... Onda je to bačeno, jel, praktički. Onda ste vi zapravo bi otrovali tog čovjeka, ali se on nikad ne bi uspio riješiti toga, to bi ga dovelo do... Ili pacijentu u komi, koji nije svjestan, on ne smijemo, mi ne dajemo nikad lijek protiv volje pacijenta, on uvijek mora potpisati, barem kod mene je tako, da je uvijek spomenem i nuspojave lijeka. I ja imam 1%, 1,5% pacijenata kad se s njima razgovara, kad im objasne šta se sve može desiti, oni kažu ja sad to ne bi, to je njegovo pravo. Potpiše da je upoznat s tim. Isto tako i ovih 98,5% ili 99% koji prihvaćaju liječenje, oni potpišu da prihvaćaju liječenje. Taj jedan mali postotak ili 1% ili 1,5% žele se liječiti alternativno kod nekog. O tim alternativnim ćemo nešto kasnije. Ali sad me zanima, dakle, genetska malformacija, nekakva mutacija je najveći uzrok raka u stvari. To je prethodnica raka, jel? Prethodnica razvoja raka je genetska promjena nekakva u organizmu. Kako dolaze do te genetske promjene? Ima li to veze s imunitetom, slabijim možda, ili prirodnim sklonostima, ili nekim načinom života, prehranom, s čim? Pa, pitanje je zapravo, to je pitanje svih pitanja. Kada bi ja imao točan odgovor na to, vjerovatno bi sad razgovarali o nekoj od prestižnih svjetskih nagrada. Ja vam mogu nešto reći. Kada sam 1989. godine sam ja upisao poslije diplomski studij iz onkologije. 1988. godine sam napisao svoj prvi rad iz onkologije. Tada, kad bi sada to čitali, to je smiješno. I što se dešavalo? Normalno, kako napreduješ, radiš, baviš se s tim. I ako je čovjek iole pažljiv ili posvećen poslu, a ja sam dosta posvećen, ja niš drugo ni ne radim osim toga, onda sam primijetio, i to smo i spominjali, imamo recimo jednu skupinu pacijenata, 100. I jednako ih liječimo, jer oni imaju jednaku bolest. Ali dobijemo različiti rezultat. Što se dešava? Dešava se, ako logično razmišljaš, da to nije ista bolest. Znači, ako si jednako liječio i smatraš da su svi jednaki, a dobiješ šarolike rezultate, neki su umrli, neki žive, neki su malo živjeli, neki duže, znači tu se nalazi jedan šaroliki materijal. Da bi se kasnije sve više i više raspravljalo i došlo do toga da zapravo taj genom je, moj genom i vaš genom su različiti. I oštećenja na vašem i na mom genomu koji se prezentiraju kao nama danas poznata bolest, zapravo nisu ista bolest. Ja sam imao prije 4, 5 ili 6 godina jedno naručeno predavanje, to je bilo u Zagrebu u nekom ekskluzivnom hotelu gdje su se sastali ljudi iz područja onkologije. Ja sam se priredio za to predavanje i govorilo se nešto o kolorektalnom karcinomu, karcinomu debelog crijeva. Danas se zna da postoji 13 mutacija, znači to je 13 različitih bolesti. U tom trenutku prije 6 godina ili tako nešto, ja sam spomenuo 9. Međutim, nisam nekoliko dana čitao u međuvremenu u tih 5 dana i su se otkrili još 2, kasnije još 2. Ja držim predanje, znači tamo su vrlo oštri ljudi koji slušaju sve. Ja kažem da, 9. I sad odmah ovaj komentar poslije, ja mislim 11. Ja kažem, ja nisam nosorog. Ja kažem, može biti, ja sam priređivao predavanje prije 6 dana. Kaže on, da, prije 2 dana sam ja to pročitao i on je bio pošten. Znači, ne trebate uporno stajati za nekog svog stajališta da je to što je bilo danas ne znači da je i sutra. Znači, napredak i promjene su svakodnevne. Svaki dan sve više i više upoznajem. I sad da se vratimo zašto je sve više i više bolest. Ljudski genom se nije mogao tako brzo promijeniti. Znači, ako uzmemo u prosjeku da negdje sa 20-25 godina počinje reproduktivna dob čovjeka, u 100 godina se može 4 ili 5 puta zavrtiti
Pa već sa 15 godina počinje reproduktivna dob, ne? Da, u nekim zemljama, da, ali ja govorim sad ovdje kod nas, mi pričamo. Dobro, dobro. Prema tome, da je došlo do nekog drastičnog premještanja ili problema u našem genomu, biološkim putem, to je mala vjerojatnost. Nešto drugo se promijenilo, promijenila se okolina, na koje se naš genom još nije prilagodio. Znači, naš ljudski genom se još uvijek nije prilagodio tim promjenama. Da li su one klimatske? Da li su one vezane uz zagađenje? Ja vjerujem i bio sam jednom, imao sam kažu častom. Neki uz stres, neki kažu uz hranu koju... Uz stres ja ne vjerujem. Neki kažu zrak. Stres, sad to je već jedno drugo. Uz hranu, da. Kada se govori, ljudi vole govoriti o stresu, stres je dobar. Stres. Znači, ja sam sad u stresu jer me tu svjetlo, vi ste u stresu kad vam semafor se naglo promijeni ili neko izađe. Sve ono što možete kompenzirati i što držite pod kontrolom, a što vas drži budnim i opreznim je stres i on je dobar. Ono što lomi čovjeka je distres. Znači, to je ona količina stresa koju organizam, vaš, moj ili neki, taj prag je različit. Znači, neko može izdržati ono što se kaže kao slon, možete ga vući, tući, šta hoćete, on strpljivo sve to podnaša, a nekom je dovoljno da ga krivo pogledate, on izvadi nož ili pištolj ili ne znam nije, ili eksplodira, ali distres je. Međutim, tijekom povijesti, samo na ovim našim područjima, bila su tri rata. Ja uvijek krećem od moje obitelji, moji baka i djeda su iz Dalmacije, izgubili su 4 djece. To je strašan distres. Međutim, oni nisu, živjeli su jako dugo, deda 94 godine, baka 82, nisu dobili rak. Distresa od rata, od gladi, od odlazaka u inozemstvo, ljudi, to su strašni, nisu izazivali rak. Zato ja ne vjerujem u tu teoriju, ali to je najlakše reći, distres. Da. Koliko je raka više danas nego recimo prije 50 godina? Enormno više. To su nekoliko desetaka puta više. 1913. godine profesor Adler u New Yorku na svjetskom kongresu pulmologa je dobijete zadane teme. Morao je govoriti o raku pluća. 1913. godine u New Yorku i on izlazi pred auditorijum, pred kolege, liječnike, puno ih je tamo i ispričava se, kaže, cijenjene kolege, meni je strašno neugodno što danas moram predavati o jednoj tako beznačajnoj temi kao što je rak pluća. 1913. godine tuberkuloza bila bolest broj 1. To je bila bolest. Rak pluća je bilo nešto bez veze. Danas je tuberkuloza jedna beznačajna bolest praktički u odnosu na karcinom pluća koji je najčešća maligna bolest koja se danas javlja. Ali ima nešto drugo što zabrinjava. Najveću incidenciju novooboljelih od raka, od malignih bolesti ima Mađarska. A drugo mjesto mi. Mi imamo dosta točno u Evropskoj uniji, čak i van zemalja Evropske unije. Enormno puno. Zašto ima Mađarska najviše, zašto smo mi, to je za sada još... Pa što kažu istraživanja? Istraživanja, to bi morala biti ogromna istraživanja i ne znam u kojem smjeru bi sve trebala ići. To su dvije nacije koje puno puše, ali opet Turci, Srbi, Albanci puše više od nas. Ja nisam rekao samo za rak pluća, ja sam rekao sve ukupno. Sve ukupno, najveću incidenciju oboljenja od malignih bolesti u Evropi ima Mađarska. Što znači incidenciju od oboljenja? Znači broj ljudi koji će dobiti karcinom na 100.000 stanovnika. Izglede, da kažem. Izglede, da. Odnosno kada mi imamo registar za rak i tamo se piše da smo ove... Najveća opasnost od raka imaju stanovnice Mađarske. Da, toliko stanovnika će dobiti karcinom. I što je vaše mišljenje? Što je uzrok tomu? Način života, prehrane, zrak je dobar. Ja da vam budem iskren, ja volim mađarsku kuhinju, ja nisam primijetio ništa loše. Da, ljuta je dosta žestoka. Jedna i njihova je naša. Ja prije mislim da će to biti vezano za ono što se jede, što je upakirano unutra,
koje koncentracije herbicida, tu pesticida. A i to je upitano. Dalmatinci vjerojatno imaju manje. Pa oni, koliko ja znam, ne koriste umjetna gnojiva, niti herbicide, niti pesticide. Nije ni blizu u tolikoj mjeri kao mi ovdje. Da li je to odgovor? Ja to ne mogu tvrditi. To bi bilo preponosno i pre... Ambiciozno, da. Da bi ja mogao to reći. Ali moglo bi to biti. A ovo što se nedavno pojavila informacija da crveno meso stimulira, nešto smo imali u vrućoj liniji o tomu. Uf, jako sam bio razočaran kada je to neko rekao. Vidite da se to i povuklo, to uopće nije točno. Pa Svjetska zdravstvena organizacija povukla je to rekla, da? Povukla je tu izjavu, povukli su tu izjavu, ja sam to jako pratio jer sam ja veliki pobornik crvenog mesa, veliki sam pobornik dimljene i soljene hrane i uživam u toj hrani. I ljudi već 1000 ili možda više godina na taj način su zapravo preživljavali, jer su na takav način uspjeli sačuvati hranu koju su jeli preko zime, proljeća, dok nije bilo u prirodi. Prema tome, da je to toliko štetno, mi se ne bi stigli ni roditi. Već oni prije 1000 godina bi svi dobili rak i svi bi umrli i ne bi nas ne bilo. Znači, to je tako, znate, neko kaže nešto i onda je to, ali... A znači, mogli bi biti... Možemo dalje razmišljati u pogledu da ako vi, ne znam, morate, to sam baš pitao sam agronome svoje prijatelje, jer ja ne mogu znati taj podatak, a onda sam ga izneo, treba vam negdje oko 9 kg nekakve hrane da bi dobili 1 kg mesa od svinje. Znači, ta hrana je najčešće kukuruz, ječam, nešto što raste na zemlji i što je u određenoj mjeri moralo biti nadohranjeno umjetnim gnojivom i što je moralo biti zaštićeno. To se koncentriralo u toj biljci. Tu biljku i opet taj koncentrat je pojela ta životinja, u ovom konkretnom slučaju svinja, isto tako i krava ili nešto. I koncentracija se zapravo samo diže. Ali to nije do crvenog mesa, to je do toga čim je nešto... Otrova u tome mesa. Do koncentracije onoga što nije prirodno. Isto tako, Amerikanci su davno izmislili baby beef. To je strašan problem dobiti tele da bude određenog broja dana staro, a da ima što više kilograma. To bez ženskih spolnih hormona ne ide. To nije nikakva tajna. Vi kad pogledate muškarce u Americi, pogotovo one koji se hrane takvom brzom hranom, oni to zovu junky food, vi imate neobične strukture tkiva tih ljudi, oni su onako salasti, tjestasti, nisu... Nemaju konturu ovako našeg jednog finog muškarca. Da. No dobro, usprkos napretku medicine i ovih preciznih lijekova, pojavi preciznih lijekova, još uvijek mnogi od nas odlaze u alternativu i traže pomoć u alternativnoj medicini, koliko se to uopće može nazivati medicinom. Dakle, traže pomoć na nekoj drugoj strani i lakovjerno ulaze u koje kakve aranžmane s nekim nadriliječnicima, daju enormne novce za nekakve čudne tekućine koje će ih u kratkom roku navodno izliječiti. Šalju slike da ih izliječe preko slike i svašta. Da. To je prevara, obmana. Znači, kada je čovjek bolestan i kada je ozbiljno bolestan, ja kažem svaki... Koliko imate takvih slučajeva, recimo? Imamo takvih slučajeva. Velika većina, ne mogu reći 100%, ali velika većina naših pacijenata uvijek želi još nešto malo bolje za sebe. To nešto malo bolje je jedan otvoren prozor, da ne kažem vrata, na koja dolaze razno razni nadri stručnjaci koji bez ikakvog pokrića u znanosti, u kliničkoj studiji, u znanstvenom dokazu, serviraju podatke da baš ono što oni slučajno mogu nabaviti je izuzetno dobro za te pacijente. Kada se čovjek nalazi u životnom problemu, kada je uzdrmana njegova uobičajena stabilnost, jer svaka dijagnoza maligne bolesti je zapravo distres koji neki i ne mogu. Ja sam imao sreću pa sam uspio sa našom dragom
docenticom Sandom Anton. Mi smo prva onkologija bili u Hrvatskoj koja je imala i psihijatra. Jer sam ja primijetio da ja, a isto tako i moje kolege, nemamo dovoljno znanja i vještina kako priopćiti i kako umiriti ili kako dati psihološki suport mnogobrojnim pacijentima koji dobiju malignu bolest. Ne samo kad je dobiju, oni su u distresu, nego i ako liječenje krene po zlu. I rekao sam vam, mi krećemo sa prvom linijom, drugom, trećom već koja ide i vi imate pacijenta, a vidite, oni su meni nešto davali, to meni nije dobro i on gubi povjerenje u liječnika. Gubi povjerenje u liječnika koji ga liječi. I s druge strane dobija samo pozitivne informacije. Onaj tamo izliječio se, niti ga on nekad vidio, niti od koje bolesti je bolovo, niti da li je to sve istina, najčešće uopće nije. Idem ja tamo. Dizajnirani su takozvani ti preparati, prevarantski preparati, su dizajnirani da odgovaraju džepu ono koji ih kupuje. Oni točno znaju dobro procijeniti koliko vi novaca možete. Jedan poznati osječki gospodin je imao nesreću da je naišao na nekog lažnog inženjera. Pitanje da li je uopće inženjer elektrotehnike, prevarant je, vjerovatno nije ni to, koji mu je prodavao tešku ioniziranu vodu i on je morao piti kao jako puno te vode, ali je proces proizvodnje skupa, mu je uzimao 1000 eura po litri. Jer je on to mogao jadnik platiti. To su zapravo prevare. I takve ljude, ili što imate u novinama ili na radiju, liječim rak na daljinu, ja sam onda u jednom od brojnih mojih nastupa sam pozvao takve genijalce da dođu da izliječe sve ljude. Zašto da onda ima i rak? Pa kad vi sve možete izliječiti, dođite izliječiti te sve ljude. To su zapravo prevaranti. Jedni obični u nekim uređenim zemljama oni moraju i trebali bi završiti u zatvoru. Bila je neka emisija, nekog su tu hvatali, neki doktor Živko ili kako se već zvao. Na kraju njima pobjegao. Klasični prevarant. Da. Kao što ona vas prevari za, kaže da je inkasator ili onaj da će vam dati kredit ili onaj da će onda vas zaposliti, tako i ovo isto prevara. I onda što je najgore, takvi često i odgovore pacijenta od klasičnog lečenja. Da, oni ga znaju odgovoriti, zato što onda ako je on njima lijepa i dobra i solventna mušterija, onda oni preuzimaju brigu sve dok ne dođe loše. E kad dođe loše i kad se već sve strovalilo, onda, doktore, pomozite, šta sad napraviti, pa mi smo pogriješili, neki priznaju, neki ne priznaju da su pogriješili. Eto, njemu je bilo dobro jedno vrijeme, a sad mu ništa ne valja, šta sad treba napraviti. Tako. I koliko je taj... Ali nema odgovornosti, znači ja nisam nikad čuo da je neko odgovarao zbog toga što je nekog upropastio ili što ga je zaveo ili što on izgubio vrijeme. Pa, nadriliječništvo je kao i nadripisarstvo kazneno djelo. Ja ne znam da li ikad iko u Hrvatskoj odgovarao zbog toga i da li je zbog toga procesuiran. Mislim da je. Onaj jedan što je neko dijete liječio prije, ne znam, prošle godine možda, navodno liječio, isto tako enormne novce uzeo njegovim roditeljima, a dijete je umrlo nakon To su zli ljudi. Ali ne znam koliko je kazno dobio, ali da je išao na sud, to znam. A koliko je ovom osječkom gospodinu uzeo novca? Pa ja mislim da mu je negdje uzeo preko 50-60 tisuća eura. Uzeo i na kraju on jadan i umro. Jel ga neko pitao za... Jel ga procesuirao neko? Ja mislim da ga nije nikad niko procesuirao, ali pazite, kad nekom neko umre, onda je obitelj opet u šoku zbog toga. Ne želi se sramotiti. Ne samo to, nego zaokupljeni su s tim teškim trenucima i onda tu neko vrijeme prođe i tako. Ne znam kako to završa, ja ne bi mogao, ja ne znam kako to mogu ljudi, ali ljudi svašta znaju napraviti, tako da. Da, evo vidim ovdje, nešto sam se zapisao, da su američki znanstvenici objavili da otkriće novog oblika hemoterapije, dakle, objavili su otkriće novog oblika hemoterapije koji bi mogao predstavljati veliki napredak u borbi protiv raka dojke, neki koncept magičnog metka, ne znam ste to čuli, lijek uništava karcinom, a ne umanjuje kvalitetu života pacijenta. Znači, postoje takvi preparati, kaže se kemoterapija kod nas, to je negdje iz istočne literature. Da. To su takozvani nosači.
Znači, postoje molekule, radi se sve u nanometrima, to je današnja nanotehnologija. Znači, postoje određeni nosači koji u sebi nose citostatik ili nose neki imunološki preparat, nose takozvanu aktivnu supstancu koju treba dovesti na točno određeno mjesto. Taj nosač prepoznaje to točno određeno mjesto i donosi lijek na to mjesto. Nosač ga tada pušta to je i on magični to je metak. Kobojage da. Metak u biti je zapravo taj nosač. Taj nosač je zapravo najčešće neko monoklonalno protutijelo koje zapravo prepoznaje, koje je senzibilizirano za taj protein i točno traži taj protein i onda donosi tu aktivnu zapravo supstancu do tog i to mjesta. Funkcionira? To funkcionira. A i to je enormno skupo? Nije to toliko skupo, zato što je nanotehnologija već prisutna svugdje. Mislim da se zove jedan od tih takvih lijekova na paklitaxel, gdje zapravo citostatik, paklitaxel ili taksol, je vezan za jednu molekulu proteinsku koja ga onda donosi na točno određeno mjesto i on onda... A evo kaže, mislim na internetu svega ima, pa kaže kanadski znanstvenici su pronašli jednostavan lijek za potpuno izlječenje raka, ali velike farmaceutske kompanije nisu zainteresirane za njegovu proizvodnju. Sad tu neki istraživači sa sveučilišta Albert u Edmontonu uspjeli su izliječiti rak tim preparatom, ali niti su mediji to nešto jako o tome izvještavali. Da je to vrlo jednostavna tehnika izlječenja, te sad kaže, metoda uključuje primjenu diklorocetata, DCA, koji se koristi u liječenju metaboličkih poremećaja i ne stvara štetne nuspojave. Dakle, bezopasno ubija rak pluća, mozga, grudi, zdrave stanice ne dira. Na štakorima su se pokazali odlični rezultati, široko je dostupan lijek, čak i jeftin. Šta je sad od svega toga? Znači, ljudi to pronađu. Neko ko ima problem u obitelji, taj će to pronaći, pročitati sad. Da, jako je djelotvoran. Šta taj treba napraviti? Djelotvoran je na štakorima, s tim da genom štakora i čovjeka se ogromno razlikuju. Pa ono što je djelotvorno za štakora ili pokusnu životinju, često puta, zato sam rekao da razvoj lijeka traje otprilike desetak, a može i više godina. On uvijek počinje u laboratoriju, pa onda počinje na eksperimentalnim životinjama. To su najčešće životinje koje nisu skupe, a to su miševi, zamorci, štakori. Pa koji su sisavci, ali koji vrlo brzo imaju ljudima. Takozvani turnover. Da, brzo metabolizam. Ne samo metabolizam, nego brzo se razmnožavaju, tako da možete skupljati da svi budu praktički parenjem uskom srodstvu, da svi budu uniformni, da budu genetski potpuno identični, da možete onda pratiti učinak. Jer ako bi davali nešto široj populaciji, i štakora, a i ljudi, onda bi to došlo do određenih nesuglasica. Zato vi uzgajate to uskom srodstvu, takve laboratorijske životinje. Pa onda iza toga idu tek eksperimenti neki na kulturama tkiva. Znači, kulture tkiva su tkiva koja se umjetno malignih bolesti raznih. Recimo, Hela antigen je dobio ime po tome što je nastao i taj tumor živi. Njegova vlasnica je, mislim da je umrla 1954. ili 57. godine. A tkivo još uvijek? A tkivo još uvijek živi. I ono proizvodi jedan određeni antigen i po njenom imenu Hela antigen i dan danas se to... Znači, to tkivo može živjeti vječno. Ko zna, zapravo ne znam da li može vječno i pitanje što je vječno, ali njegova vlasnica dobro, je danu... Pa je li moguće da... Mislim, ljudi se skloni teorijima zavjere i znajući... Znate što, da je to iole dobro i da je to provjereno, budite sigurni da bi to neka značajna kompanija odmah kupila. Ali znamo da su farmaceutske tvrtke osobito pohlepne i da su u stanju i podkupiti, proći tamo gdje niko drugi ne može. Sve su kompanije pohlepne, i naftne, i ratne, i banke, o bankama da ne pričamo. Dakle, ljudi su pohlepni u biti pa gdje god radili. Dakle, ako je uistinu pronađeno
Mislim, ajde, sjetite se samo onih da su električni automobili pronađeni još tamo ranih 70. godina prošlog stoljeća, počeli se proizvoditi, dok jedna kompanija nije otkupila cijeli projekt, uništila sve automobile i nastavila s naftom. Jer je to biznis, jer ovi električni automobili ugrožavaju naftne automobile. I onda se opet je moralo nekoliko desetljeća proći da električni automobili ponovo zažive i danas mislim da ih neće niko uništiti. U medicini je nešto sasvim drugačije i zanimljivo. To bih želio da svi pokušaju razumjeti. Znači, kada imate neki napredak u tehnici ili ste otkrili neku revolucionarnu rudaču ili ste uspjeli napraviti neki super, ne znam, neki tajni brod, avion, nije bitno, onda to skrivate. To skrivate i to je tajna, top secret, da. Vamo tamo, šta ja znam, nešto. U medicini je obrnuto. Jer je potražnja velika. U medicini čim ste nešto otkrili ili naslutili, vi to odmah objavljujete. Jedan od razloga je zato, ako govorimo o farma industriji, da mi kažemo da smo mi to prvi. Mi, liječnici ili znanstvenici, smo takvi da volimo prikazati svoje rezultate, pogotovo ako nas slučaju na dobro. To je taština i veliko zadovoljstvo. S druge strane, farma industrija želi što većem broju potencijalnih kupaca, pacijenata, kupaca, dati informaciju da oni mogu njima pomoći u tom i tom obliku za tu i tu. A je, ali ako se pojavi ovako neka... Prema tome, navodno je jeftina varijanta koja ugrožava skupe projekta. Sad ću vam reći jedan vrlo jednostavan primjer. Napravio ga je Hrvat, ne znam kako se zove, drugo, treće koljeno u Americi, kupio je kompaniju koja je proizvodila lijek protiv malarije. Jedna jedina je ostala na svijetu, malarije više puno ni nema. Ovi koji imaju malariju uglavnom i nemaju novaca ili... I kutica lijeka je koštala $5. Kompanija je toliko loše stajala da je on sam kupio cijelu tu farmaceutsku kompaniju. Nijedna druga kompanija više na svijetu ne proizvodi lijek protiv malarije. I onda kad je on postao vlasnik toga, 700 puta je dignio cijenu lijeka. Pošto je on jedini na svijetu, onaj koji ima malariju, ako ima novaca, kupit će to. Nema veze što košta $2100 sad kutija. Jer nema to konkurenta. Sad on kaže, on je specijalni um ekonomski ovakav, onako je napravio. On je napravio. Prema tome, ta kompanija ako nešto proizvodi jeftino, pa to je fenomenalno. Kad bi to bilo istina, sigurno bi to neko kupio, onda više ne bi možda bilo baš jeftino, ali bi bilo efikasno. Ali to teško reći. Moramo odvrtiti PP, pa imamo još onda 6 minuta otprilike za neke završne teme. Mjesto radnje može biti Šangaj ili Pariz. U glavnoj ulozi glumica ili obiteljski čovjek ili biznismen. Do njega sjedi umjetnik, njegova kolegica ili šef. A automobil u kojem putuju je C-klasa ili C-klasa. Nova C-klasa uz financiranje putem Mercedes-Benz leasinga. Nova C-klasa. Neprocjenjiva, a vaša. Tri komada i
Kako si? Pričaj nam sve. Malo mi je drugačiji. Puno bolje. Pivo napravljeno kao u dobrim starim vremenima dobilo je čišći i bogatiji okus. Pivo Osječko 1664. Malo drugačije, puno bolje. Ravlić proizvodi. Dugogodišnjom tradicijom i iskustvom u proizvodnji mesa garantiramo iznimnu kvalitetu i nezamjenjiv okus svakog našeg proizvoda. Kvaliteta nas vodi. Ravlić proizvodi. Suzuki Vitara, najspretniji SUV. Četiri minute nam je još ostalo, profesor Damir Gugić, onkolog. Imao sam susjeda koji je puno pušio i u jednom trenu se nešto nije osjećao dobro, imao je povišenu temperaturu, otišao je u bolnicu, nisam mu tri tjedna pronašli šta mu je, a onda se otkrilo da ima rak pluća. Dakle, neko ko je intenzivan pušač, pa valjda se prvo gleda onda na rak, jel ima rak ili nema. Njemu su tri tjedna ispitivali, vodili ga kroz sve moguće sustave detekcije, dijagnoze, i tek nakon toga su otkrili da ima rak pluća i čovjek je naravno umro nakon nekog vremena u nekim patnjama, a možda bi imao više šanse preživjeti da su ranije otkrili. Kakav je uopće danas sustav dijagnosticiranja raka? Koliko vam treba da otkrijete je li nešto rak ili nije? Ko o tom odlučuje? Ovako, on bi imao više sreće da nije pušio. Da. Znači, sam je vjerovatno doprinjeo tome, ali ostavimo to na stranu. U Americi postoji nagrada za pulmologe koji pronađu karcinom koji je veličine 1 cm³. Ako je izuzetno zločudan, recimo mikrocelularni ili sitnostanični karcinom pluća, on sa veličinom od 1 cm³ već je najčešće zasio i mozak, i jetru, i kosti. Vrlo ga je teško pronaći. Znači, ja tu sam u obrani svojih kolega, jer se ne mora, rak nije baš tako jednostavno naći. Pogotovo ne manji. U procesu liječenja sudjeluje jako veliki broj, ja ono što želim reći, moj kvalitet nije samo moj. Ja ovisim o masu kolega s kojim zajedno sudjelujem u timu ili u radu. To ću pojasniti. Mi možemo, ili pulmolog je mogao, ili vjerovatno jeste posumljao. Međutim, on mora imati dokaz. Dokaz u medicini je histološki broj 1, znači daje ga patolog ili citolog. To je zakon u medicini. Ja mogu pretpostaviti da ja imam 3 uha, ali 1, 2, nema trećeg. Što znači histološki, patološki? Histološki znači mora se uzeti točno određeni komad tkiva iz promjene za koju se sumnja ili pretpostavlja da je maligna. Patolog je mora pogledati pod mikroskopom i mora potvrditi dijagnozu. Ako je promjena recimo u plućima, onda citolog ili radiolog zajedno, vrlo teškim mukama. Da, ali dobro, imamo markere koje određuju, nekoliko markera koje ako su povišeni, izrazito, onda se može... Mi markere, ako gledate ove markere što mi volimo i što ovdje radimo, nema više ni jednog rada zadnjih 15 godina koji to uopće spominje. Znači, to je obsolentno ili u medicinskom žargonu preživljeno ili prošlost. Prediktivni biomarkeri su nešto na čemu se radi. Mi još nemamo, kao cijela zemlja, govorim, dovoljno novaca, potencijala da bi mogli određivati prediktivne biomarkere. To je posebno druga priča. Sad branim svoje kolege zato što često puta je jako dugačak put da se dokaže neka bolest. Vi recimo, ali kad i donosite odluku, vi ako imate lošijeg patologa, lošijeg citologa, nesigurnog radiologa, kirurga, znači svi mi zajedno moramo sudjelovati i jedan drugom vjerovati u ono što on radi. Dovoljno, ja sam toliko jak koliko je jak lanac u kojem, a najslabija karika može biti neki koji nam je svima dao krivu informaciju. Zamijenili su mu stakalca.
tehnički problem. I on kaže to nije ništa. I mi svi kažemo to nije ništa. Da. Banaliziram, ali znači zasluga ili kad gledamo ovdje kod nas ko je najdoktor, pa ovaj je najljepši, pa ovaj se smije, nema potrebe da se doktor smije, niti je potrebno da pače štetno je kada se doktor ulaguje pacijentima. To nema nikakve veze sa strukom i znanjem. Vi morate reći što znate i što treba napraviti, a pacijentovo i objasniti mu kako će to djelovati. Pa dobro, to je kao i orkestar. Kao? Zvuči onako, onako loše kako zvuči najloši instrumentalist. Tako je, ako on pokvari. Ajde, samo za kraj, već smo tu negdje, već bi u stvari trebali završiti. Zanima me kolika vam je smrtnost na odjelu, jer vaš odjel u stvari bavi se najtežim bolesnicima i smrtnost je tamo normalna pojava. Pa, kako se nosite s tim? Smrtnost, klinička bolnica nije predviđena, ona je registrirana kao A kreveti i smrtnost je kod nas vrlo niska. Ono što mi nemamo kao županija, to je hospici. Mi nemamo dovoljno kapaciteta, niti... Za najteže bolesti? Ne za najteže, to su pacijenti u terminalnoj fazi bolesti, koji zahtijevaju skrb, njegu, pažnju. Ali je to preskupo da bi se to provodilo u kliničkom bolničkom centru ili u nekoj bolnici koja je registrirana kao A, znači prva kategorija. Prema tome, na odjelu gdje ja radim je vrlo mala smrtnost, jer mi liječimo pacijente dokle god mogu primati aktivnu onkološku terapiju. Kada dolazi simptomatska terapija koja može trajati 3, 5, 6 mjeseci, godinu dana, zato bi trebao postojati hospici. Nažalost, cijela naša Osječko-baranjska županija nema hospici, ali je imala neke pametne ili spretne ljude koji su uspjeli napraviti ugovore da naši takvi pacijenti mogu ići u Novi Marof i napravila je crkva u Strmcu, to je tu negdje kod Nove Gradiške, ne znam točno mjesto, vrlo, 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 vrlo lijepo. To se zove Sveti Rafael. Strmac, to je hotel B kategorije, upravo za takve pacijente. Može, da. No dobro, sljedeći put ćemo onda o ovoj psihološkoj dimenziji nošenja sa svim tim bolestima i pacijentima. I tu ima životnih priča, koliko pacijenata, toliko različitih priča. Nešto ste mi o tom ispričali, ali nismo imali vremena danas to otvarati. Hvala lijepo na dolasku, sretan put u SAD i da nam dođete pametni nek što idete tamo. Hvala vam. I vama hvala na pozornosti. To je to za danas. Do sljedećeg puta. See you later, alligator. Doviđenja.